iz smjera graničnog prijelaza Imotskoga, negdje prije Gruda 2,5-3 km će ona početi i iznad samog općinskog središta, ispod iznad crkve Svete Gate, negdje na postojeću cestu Grude Posušje, na onu takozvanu Rojsovu cestu se spaja jednim rotorom, dalje smjer Posušja, smjer Mostara su tim pokriveni, a smjer Ljubuškoga ćemo, ako Bog da, dobiti završetkom južne obilaznice. Kazali ste da ste veoma sretni, sigurno su sretni i vozači autobusa i kamioni koji prolaze, recimo pogotovo školski autobusi moraju proći kroz centar grada, nije lako sigurno, ni djeci prolaze cestu kad su tako velike gužve. Samo robnog prometa, preko 40.000 kamiona godišnje prođe vam kroz kafić, praktično kroz dom zdravlja. Zamislite sad ako imate pacijenta u tom trenutku na ulici koji je na hitnu pomoć došao, vi morate zaustaviti život. A i školski prijevoz, i linijski prijevoz, i svi drugi će imati benefite, pa i lokalni promet, znači promet koji je i putnički, i robni, i dostavna vozila, to je preko 10.000 u određenom trenutku prošlog dnevnog prometa u samom centru Gruda. Možete misliti šta će ovo značiti kad jedan dio, ključni dio ovoga, to je robni promet, linijski promet autobusa, budemo mogli izbaciti izvan centra Gruda. Još samo za kraj, kad se planira završetak radova? To ćemo vidjeti sad elemente iz ugovora. Ja sam uvjeren da će ova faza uspjeti se završiti u roku 1 godine dana, a onda nam dođe druga faza koja je nešto, pretpostavljam da će biti ovi red veličina, također gdje će se završiti objekti, odnosno gdje će se gornji postroj navući. Dakle, realno je po meni očekivati da se to u iduće 2 godine iz 2 neka programska ili planska razdoblja javnog poduzeća ceste uradi, ne ovisi to sve o nama, ni o onim akterima koji su danas ovdje, to ovisi i o proračunskim kapacitetima od federacije, prije svega javnog poduzeća ceste, njegovim planovima, a onda i same federacije. Ovdje mi ćemo nastaviti da to bude u realnim rokovima. Hvala lijepo. Hvala vama. Hvala. Što je glavni ide da onda